Braćo i sestre, nebrojeno puta smo se uvjerili kako nam ljudi pomažu. Bezbroj dobrih ljudi koji dođu i ponude. Jedan od tih dobrih ljudi jeste i Muhamed Pehlić, koji je sa mnom u društvu. Muhamede, hvala ti na iskazanoj podršci i pomoći. I evo jedno pitanje. Do sada si uvijek bio iza kamere, a sada si na ekranu. Što za tebe znači izgradnja ove džamije na samoj granici? Lagano, a teško pitanje. Pokušavaš prebaciti sliku ovih ljudi ovdje ostalim gledaocima i prijateljima islamskog džemata ovdje u Maljevcu, ali to se nikad ne može prebaciti. To se nikada ne može snimiti ono što doživiš ovdje. Da su svi jedno i da svi zajedno rade bez umora, bez straha, bez gledanja na vrijeme kako bi izgradili ovu džamiju. Do sada bio sam na mnogo mjesta, snimao sam mnogo stvari, ali do sada nisam vidio ekipu koja je zaista uporna, koja je vrijedna i koja do ranih jutarnjih sati ovdje bdije kako bi izgradili ovu ljepoticu. Drago mi je da sam barem malo, koliko sam mogao, doprinio vama i nadam se, ako Bog da inšala, da će ovaj projekat zasjati u pravom svjetlu kad za to dođe vrijeme, a naravno i pozivam sve građane naše i naše države i susjednih država koje ovdje putuju da svrate, da probaju barem maljevačku vodu, da probaju maljevačke ćevape, da vide kako je biti ovdje ugošćen od domaćina. Hvala ti, Muhamede, da Allah ukabuli i tvoj trud. Cijeni gledatelji, počesto iza kamere, a sada u kameru, Muhamed Pehlić.